snimak za deka. Evo, ovo je dekovo imanje i kuća. Ovo je brzina, kako smo zvali. I sad prilazimo kući. Ali prije svega da deko vidi. Evo deko, sad kao ti zamišljaš, da ti prilaziš. Evo idemo. Evo ga vrt. Krompiri se nešto nisu primili, ali krastavci i te kako jesu. Evo ti pokažem. Evo vidi. Krastavci. A vidiš luk kako se fino primi, evo. Vidiš luk. Je tu. Sve fino. Evo trava je solidno porala, leko ti je kuća koja iz bajke kad se ovako pogleda. Uglavnom trava je porasla, pofino. Mislim, nije ono, može se ide, ali evo vidiš, poraslo. Evo je štala. Još se drži. Sad ćemo idemo ka kući. Evo idemo. Evo vidiš, fino ugrijalo sunce, sad je fino vrijeme. A gledaj ove miline, svega ti gledaj. Znači, nema koje cvijeće ne postoji u ovoj važi. Kako je lijepo. Evo što ovom štalu da ufatimo. Fino. Eno rančina tamo. Leko se fino proteže zeleninu niz ove livade, stvarno milina. Baš je fino i čisto. Evo ti kuća. Sad prilazimo kući. Pa ćemo je okružit, proći ću ja sa svih strana. Evo orah gore. Sad idemo kući, evo deda je otvorila podrum dolje i prozore da se provjetri. Evo nas sad prilazimo. Eto tu ulazi se, ali evo mi ćemo prođemo. Eto, pokažem što sam skupio na jednom mjestu. Sve vrste cvijeća finog. Vidiš miline, gledaj ovdje što sam ih stavio. Pogledaj. Sam to tako napravio. Gore. Ovdje vas mrača. Evo stan. Drži se, gledaj cvijeće ovdje koje je lijepo. Evo ti čuvari kuće. Da ti čuvaju kuću. Ovdje evo stan. Evo i unutra da vidiš kako se drži. Eto ima malo drva. Sve je na mjestu, na broju. Evo ovog maslačka što je, nego ne vidiš možda. Ali evo ti pokažem trešnju što je zametnula. Sviš diš. Pogledaj ovdje. Vidiš kako ima. Evo kuća se drži. Ovdje nođe drži baču. Evo možemo ući u podrum da vidiš. Da se drži, još nije propalo. Evo tu je kazan. Gore ono sve stoji. Eto sve je tu. Ko što vidiš. Rakija. Ovdje smo lođe ono. Ili smo ovdje uradili kad smo presipali. Nije pa će, možda smo ovdje ono. Uglavnom sve ti je tu. Sve vidiš u redu. Pod konac što se kaže. Evo sad prolazimo opet uz dost donje strane kuće. Idemo do vode, to još jednom da vidiš kako dobro toči. Stvarno milina. I gledaj, ljepote. Evo ko što vidiš. Baš dobro toči, da? Vidiš koliko ima vode. Baš toči jako. Evo ja ću da pijem. Baš je dobro. Baš dobro. Idemo sad. Evo ti kuća. Leko je lijepo. Evo gore, imanje, šuma, sve stvarno ko iz bajke. Eto vidiš, to ti je to.